Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom, ljude koji blaguju pri oltaru tvom. Nek se sliju molitve sve u jedan glas, čuvaj ovo sveto tle, blagoslovi nas. Ako treba, Gospode, evo primi zavjet moj, uzmi život od mene, pa ga podaj njoj. I u dobru i u zlu, budi s nama, budi s njom. Bože, čuvaj Hrvatsku, moj dragi dom. Poštovani, počinjemo sa svečanom proslavom dana prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba i sastava naoružanih odreda Narodne zaštite 1991. godine. Dame i gospodo, himna Republike Hrvatske. Poštovane gospođe i gospodo, drage obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih vitezova, dragi hrvatski branitelji, hrvatski vojni invalidi, poštovani predstavnici braniteljskih udruga, poštovani predstavnici udruge veterana 145. brigade Hrvatske vojske, poštovani predstavnici državnih vlasti, poštovani izaslanici gradonačelnika iz Gradskog ureda za branitelje, predstavnici vijeća gradske četvrti Gornje Dubrave, predstavnici mjesnih odbora, poštovani predstavnici političkih stranaka, predstavnici crkve, predstavnici DVD-a Dankovec i Čučerje, te pripadnici prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba iz sastava naoružanih odreda Narodne zaštite, poštovani časnici, dočasnici i vojnici, poštovani sugrađani. U ime organizatora sve vas najsrdačnije pozdravljam. Odgodimo na trenutak riječi i sjetimo se svih poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja koji su svoje živote položili na oltar domovine u obrani domovine Hrvatske. Molim vas da minutom ponosne tišine odamo dužnu počast. Ja ću vam pročitati jedan tekst koji govori o tome kako je naša postrojba nastala. Dakle, postrojba protuzračne obrane PZO grada Zagreba nastala je 13. kolovoza 1991. godine, dakle na sutrašnji dan. Kao jedna od specijaliziranih postrojbi pri kriznom stožeru općine Dubrava i pri Narodnoj zaštiti općine Dubrava, i to kao izraz naoružanog odreda Narodne zaštite sastavljena od naoružanih dragovoljaca pripadnika iz redova trojki
i naoružanih dragovoljaca pripadnika iz redova Narodne zaštite na teritoriju općine Dubrava, Zagreb, a smještena sa svojim sredstvima na teritoriju mjesne zajednice Dankovec na koti Sveta Barbara, tu iznad nas. S primarnim zadatkom obrane grada Zagreba i njegovog stanovništva od nasrtaja agresorske avijacije na grad Zagreb s istoka. Drugi neposredni zadaci obrane bili su obrana vojne bolnice i rezervara pitke vode u Oporovcu, a činili smo i vanjski prsten obrane zapovjedništva 1. ZNG brigade Tigrovi 3. vojne žune stacionirani na tadašnjem Pionirskom gradu. PZO postrojba je bila vojnički ustrojena kao vod, 30 ljudi sa svojim zapovjednim i izvršnim kadrom, sa sredstvima za protuzračnu obranu, to jest topovima 40 mm tipa Bofors, topovima 20x3 mm tipa Crvena zastava, protuzračnom strojnicom 12x7 mm tipa Browning, raketama tipa Strijela M2, kao i samohodnim tenkovskim radarom dometa 50 km, te sredstvima veze i sredstvima za motrenje i osiguranje položaja na koti Sveta Barbara iznad Dankovca i Čučilja, gdje smo bili stacionirani. U potpunosti provodeći zapovjed ministra obrane Gojka Šuška od 5. listopada 1991. godine, točka 2, da odredi narodne zaštite imaju zadaću obrane i zaštite područja na kojem su ustrojeni po teritorijalnom načelu. I vezano uz istu zapovjed, točka 3, logističku podršku smo imali u naoružanju i prehrani od 1. ZNG brigade Tigrovi 3. vojne žune stacioniranim na Pionirskom gradu. Postrojba je koordinirala obranu istoka grada, od Save do Sljemena, te sa ostalim PZO postrojbama, PZO satnija 50. Zagrebačke pukovnije i PZO satnija 1. ZNG brigade Tigrovi sa Pionirskog grada, branila i obranila zagrebačko nebo i sve njegove stanovnike. Prva PZO postrojba Narodne zaštite grada Zagreba postojala je do 20. prosinca 1991. godine odlaskom dijela njezinih pripadnika u druge postrojbe Hrvatske vojske, mahom u 145. brigadu HVA, u HOS i u 50. Zagrebačku pukovniju, sa osobnim i pjesačkim naoružanjem, a sredstva za protuzračnu obranu također su podijeljena između tih postrojbi. Prema traženju Stožera Narodne zaštite Dubrava, neki su ostali do samog kraja pripadnici Narodne zaštite. Molim režiju da pusti himnu postrojbe. Lijepe naše, neka znaju svi, zagrebačko nebo branili smo mi. Vjera u Boga, Hrvatska slobodna, čuvari grada, bili smo sloga. Na braniku domovine, na vrhu Svete Barbare. Na braniku domovine, na vrhu Svete Barbare. Svi za jednog, jedan za sve, hrabri junaci prve postrojbe. Svi za jednog, jedan za sve, hrabri junaci prve postrojbe. Padale su kiše, vukli vjetrovi, jedan uz drugoga stajali smo
za jednog, jedan za sve. Hrabri junaci prve postrojbe, svi za jednog, jedan za sve. Hrabri junaci prve postrojbe. Sada braćo, zapjevajmo svi, nek se pjesma odri, neka čuju svi, nek čuje cijela nacija, živjela Kroacija. Nek čuje cijela nacija, živjela Kroacija. Vijenac polažu zapovjednici postrojbe. Uzor, svečani korak, stupaj. Prva i član stranke Bandić Milan 365 Darko Majprus. Ovim činom završavamo službeni dio svečanosti proslave dana prve postrojbe protuzračne obrane grada Zagreba iz sastava naoružanih odreda Narodne zaštite iz 1991. godine. I u ime organizatora zahvaljujem što ste svojim prisustvom uveličali ovu... Jednog dana kada ovaj rat se završi, jedva čekam, prijatelji, sve vas da zagrlim. Ovako sjedim sam, pa vam ponekad otpjevam. Lupi petama, reci evo sve za Hrvatsku. Poljubim zastavu i pustim suzu neku iskrenu. O Bože, čuvaj ti naše golubove i sirotinju, jer bogati se i onako za sebe pobrinu. Ima dana kada ne znam šta ću sa sobom, jer ne vesele mene bez vas utakmice nedjeljom. A kada padne evo noć, dozivam vas imenom. Vas su prekrili zastavom i mahom.